Ono što je Davorko rekao definitivno, Rubikon je pređen, ali isto tako pale su i maske. Danas smo od zastupnika HDZ-a vrlo jasno čuli koji je razlog za izbor Ivana Turudića. A to je da bi se njihovi politički oponenti hapsili. I to su danas vrlo jasno rekli. Da li su se zaboravili i opustili, ne znam. Ali činjenica je da nije dovoljno da smo za državnog odvjetnika dobili čovjeka koji laže, čovjeka koji se druži sa kriminalnim miljeom, nego smo danas od kriminalne, presuđene organizacije, otprije poznate policiji, čuli da će nas hapsiti. Nakon što Turudić postane državni odvjetnik, on je dobio nalog od svojih političkih pokrovitelja, od onih čiji je dečko. I danas upozoravamo na to, ali nastavit ćemo sa akcijama i dalje. Jer ova priča danas nije gotova. Ona je danas tek počela. A nakon izbora, jedna od prvih, ali doista prvih stvari, radi higijene našeg društva i higijene našeg pravosuđa, koje treba ozdravljenje, Turudić će dobiti nogu u guzicu. Isto kao što će to dobiti Plenković, tako će dobiti i ovaj drugi. Jer je to ovoj zemlji prijeko potrebno. Hvala. Sandra.